Jedna savjetnica za EU fondove, cijeli upravni odjel za europske fondove, regionalnu i međunarodnu suradnju koji broji 8 službenika. Naša Zrinka je postala prepoznata po europskim parama i vjerujem da putem kad ide svi vide samo eure. I Dubrovačka razvojna agencija koja broji 10 zaposlenika, svi zaposleni s istim ciljem, privlačenje sredstava iz europskih fondova. Jedan cilj, jedna funkcija, a 20 zaposlenika. Treba imati dobar tim koji zna kako i na koji način se može doći do tog novca. Upravni odjel za EU fondove glavni je generator prihoda u gradu, više puta s ponosom isticao dubrovački gradonačelnik Mato Franković. Vrlo često sam podlijegao kritikama da radim odjelu koji ću smjestiti uhljebe, ljude koji će tamo biti i primati plaće. Od generiranja prihoda koji su i jedini isključivi zadatak tog upravnog odjela, možda su zanimljiviji njegovi rashodi. Među njima se nalaze i usluge Dubrovačke razvojne agencije. I više puta istaknuo da nisam siguran hoćemo li zadržati Duru ili ne. I tako upravni odjel koji se bavi privlačenjem EU fondova za usluge privlačenja EU fondova plaća Dubrovačku razvojnu agenciju i to u godišnjem iznosu od 2,3 milijuna kuna. Kada bi se taj iznos stavio u perspektivu svih rashoda tog upravnog odjela, onda bi to značilo da je ukupan trošak svih nacionalnih i gradskih projekata čak 3 puta manji od rashoda za usluge Dubrovačke razvojne agencije. Posljednji misterij koji ostaje je koja je uloga gradonačelnikove savjetnice za EU fondove i to pored 8 službenika upravnog odjela i više od 2 milijuna kuna godišnjih usluga Dubrovačke razvojne agencije.